Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju i na Recipeci ručak. Danas za ručak imamo jako fini podvarak od slatkog kupusa i piletine, a prije nego što vam pokažem kako to napraviti, ne zaboravite se pretplatiti na Recipeci YouTube kanal i naravno stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi sada skuhati nešto. Za početak, za ovaj ručak treba nam piletina koju ćemo prije svega ispržiti na malo ulja u malo većoj tavici. Pripremite si osim piletine jednu srednje veliku glavicu svježeg kupusa, jedan malo veći luk, jednu papriku, dvije male mrkvice i nešto malo dimljene suhe slanine. Prije svega idemo mi sada ispržiti tu piletinu. Znači na malo suncokretovog ulja stavimo nastoljenu piletinu. Znači piletinu možete koristiti one dijelove pileta koje imate i koje želite. Znači kombinacija baška, nadosta, bijelog mesa ili piletih brca. Također, piletina može biti otpuštena, a i ne mora. Znači ja sam nadoske recimo otpuštila, a baki su mi ostali na kostima. Tako da evo imamo kombinaciju svega i svačega, znači za svakoga po nešto. Uvijek bude oni koji ne vole jesti mesa na kostima. Za njih evo upravo ovi fini komadi bez kosti. Piletinu pržimo sa jedne i sa druge strane da se nakon na naglo zapeče i tada je izvadimo na stranu. Evo ga, i zadnji komadi piletine su nam gotovi. Znači izvadimo je na stranu, malo smanjite vatricu u ovom trenutku. Imajte na umu da piletina dok se ovako na naglo prži da prska jako. Tako da imate se posle čišćenja, šta da vam radim, tako je to kad se kuha ručak, morate nešto izžrtvovati. Ok, piletina nam je spremna za dalje. Na isto ovo ulje na kojem se piletina pržila, sada ćemo staviti ovo usitljeno povrće. Znači jedan taj veći luk, paprika, mrkvica. Ovako. I nešto malo suhe slanine narezane. Sad možemo opet vatricu pojačati i pustiti da se povrće sa ovom slaninom fino poprži. Sada ćemo na ovako poprženo povrće staviti narezani kupus. Kupus nema potrebe rezati na onako jako sitno kao recimo za salatu, zato što je ovo evo, baš tako jelo u kojem kupus poželjno je da bude ovako malo krupnije narezan. Znači stavimo ga. Ima ga dosta, ali kupus će sada uz polagano piljenje na ovom povrću pustiti svoju tekućinu i past će onako, tako da bit će ga taman dovoljno da nam fino stane za ovaj ručak. Ne možemo ga sada na jednom promiješati onako na naglo, nego malo pomalo ga, znači samo ovako sa jednom kuhačom promiješavati i pustiti da on polako pusti svoju tekućinu. Čim se kupus ovako malo popirja i poprži, idemo ga sada začiniti. Začinjavamo, znači mješavinu bijelih začina, sol, papar svakako. Papra slobodno dodate malo više jer kupus je povrće koje se baš jako, jako lijepo slaže sa paprom i paše kad je onako malo paprenije. Naravno, nećete to moći napraviti ako ne podnosite papar, ali evo, u svakom slučaju moja preporuka je da ide dosta papra u kupus, isto kao recimo u krpice sa zeljem, savršeno su sa paprom. Malo promješamo, pa u ovom trenutku dodamo i začinsku mljevenu papriku. Možete koristiti ljutu, možete koristiti slatku, znači to je sad opcionalno. Dvije čajne žličice. Tako. I dodamo dvije jušne žlice koncentrata od rajčice, razređenog sa malo vode, tek toliko da se lakše umješa u jelo. Naravno, ovdje možete koristiti i domaću tekuću rajčicu, ako je imate ukuhanu, da pače jelo će biti još ukusnije i bolje. Dodamo dva listića suhog lovora, promješamo. I sada je trenutak da dodamo nešto tekućine, znači iz iste ove zdjelice u kojoj smo razmutili rajčicu, dvije vrhom pune ovakve zdjelice, dodamo tekućine. Promješamo dobro. I pustimo da se sve skupa ovako krčka još nekakvih 10 minuta. Evo ga, znači nakon 10 minuta, vidite i sami koliko se taj kupus lijepo onako ukuhao i splasnuo od one ogromne količine iz starta. Sada je vrijeme da sve ovo skupa prebacimo u posudu kako bismo napravili naš podvarak.
Podvara kod kupusa je inače jelo koje se najčešće radi sa kiselim kupusom, ali jako je ukusno kada se napravi ovako sa slatkim. Pa ako vam se recimo kupus ne čini dovoljno onako kiseo, slobodno dodate možda žlicu octa, ali ja ne bih i ja ne stavljam jer baš volim taj okus finog slatkog kupusa. Podvara će vam najbolje uspjeti ako ga budete pekli u nekakvoj glinenoj posudi ili ako nemate baš glinenu, onda barem vatrostalnu koja se može poklopiti jer tada se najbolje prožnu svi ti fini okusi. Znači, kupus koji smo na ovaj način pripremili sa ostalim povrćem idemo prebaciti na nove zemljane posude. Posudu ne treba prethodno namastiti zato što stavljamo kupus koji je, još ovako vidite i sami, prilično tekući, znači od ovog pirjenja koje smo imali s njim. Tako da nema potrebe dodatno mastiti posudu. Znači to. Kupus unutar posude lijepo poravnamo i rasporedimo preko cijele površine i malo treba i promiješati kako bi se ipak sva tekućina koja je ostala ravnomjerno rasporedila. I sada je vrijeme da preko ovog kupusa i unutar kupusa stavimo ovu piletinu koju smo prethodno popržili. Znači, piletine ima dosta u ovom mom slučaju, pa ću je ovako malo, vidite i sami, zatrpati kupusom i staviti je od ispod, a neke komadiće ćemo ostaviti na vrhu. I to je to. Naše jelo spremno je sada za pečnicu. Vidite i sami po ovim komadima mesa, pogotovo iz ovih većih komada iz bataka, još uvijek malo ide i krv. Zato što mi nismo ono meso prethodno do kraja ispekli, to nije ni bio cilj. Cilj je bio da meso pusti onu svoju finu aromu i masnoću na koju smo popržili onda povrće, tako da sve ima tu jednu bogatu notu i taj okus od pečenog mesa. A s obzirom da će se ovaj podvarak sada poklopljen peći još dodatnih 50 minuta u pečnici, nema straha da se ovo meso neće ispeći do kraja, bit će fantastičnog okusa od ovog finog kupusa koji je ispod njega onako fino krčka i kada se to sve skupa prožme, imate ručak za 10. Uz ovaj podvarak od kupusa i piletine možete poslužiti nešto, a i ne morate, u smislu priloga. S obzirom da je u biti kupus je ovdje taj prilog, možete na primjer skuhati malo krumpir pirea uz ovo jelo ili običnog krumpira onako na grubo narezanog pa skuhanog, a i ne morate, na vama je da odlučite. U svakom slučaju, ako se odlučite za ovaj ručak, nećete pogriješiti, užasno i ukusno, jako fino i što je najbolje zasitno je, vidite da je od relativno ne tako puno namirnica, mi ćemo dobiti ručak za puno osoba. Probajte što prije, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo i naravno budite uz recepciji neki sljedeći put. Bog društvo, vidimo se!